izabrano među desetak najboljih na smotri grada Zagreba, gde je 2013. godine dobitnik medalje grada Zagreba. Organizator je manifestacije pod nazivom Bugrovečko bivolje, koje traje 3 dana, a posjetuju 10.000 posjetitelja i oko 1.200 sudionika. Predsjednica KUD-a je Jasna Žina. Večeras će nam se predstaviti iz dvije koreografije. Prvo ćemo vidjeti stare splitske plesove. Koreograf Branimir Šegović, voditelj plesa Branimir Milas, voditelj tamburaša Mario Plešić. Svima na glas, njima na čast. Pozdravimo i velikim pljeskom.